1990. godine čovjek po imenu Dolbaši Šejkov vidio je malog medvjedića koji je imao samo mjesec i pol dana u kući svojih prijatelja koji su živjeli u planinskom selu. Prema njihovim riječima, lovci su strijelili medvjedicu, a medvjedića sa povrijeđenom šapom pokupili ljudi iz sela. Dolbaša je odmah osjetio sažaljenje prema ovoj životinji, pa je vlasnicima dao vreću brašna i kozu za medvjeda. Medvjedica je bila ženka. Meksička TV emisija Marija je bila vrlo popularna tih godina, pa je odlučio dati ime svom kućnom ljubimcu u čast glavne junakinje. Hranio sam je poput djeteta, čak sam joj davao mlijeko kako bi postala pametna. Marija je zaista postala jako pametna i slatka, vrlo prijateljski nastrojena prema ljudima. Mnogi su ljudi prolazili pored njih, a da ih nikada nisu pozdravili, ali to od njih nije bilo baš pristojno. Rekao sam svojoj Mariji, hajde da im pokažemo kako Marija ustaje klanjajući se i pozdravljajući se. Kažem prolaznicima da pogledaju i nauče od mog medvjeda. Staras i medvjed nisu samo izvodili predstave u Tadžikistanu, već također putuju u Kazahstan, Kirgistan i Uzbekistan. Marija nije bila samo ljubimac starom čovjeku, on je priznao da ju je volio kao vlastitu kćer. Starac je imao 13 djece. Jedan čovjek iz Tadžikistana napravio je skulpturu od tilapije u ime smeđeg medvjeda Mariju, njenog vlasnika. Dolbaša je počeo kašljati u 80. godini kada je preminuo 2012. godine. Nakon toga u gradu se šuškalo da medvjed ne može podnijeti razdvajanje od svog gospodara, ali uspio sam saznati od direktora zoološkog vrta Don Čamba da je medvjedica živa i da je najpoznatija među svim medvjedima u Rusiji. Djeca iz zoološkog vrta vole je počastiti slatkišima i fotografišu je iz daleka. Prema zaposlenicima zoološkog vrta, prvih dana nakon što je došla tamo, ona nije spavala noću i odbijala je jesti hranu. Ali korak po korak navikla se na novo mjesto življenja, a kasnije se sprijateljila sa zaposlenima u zoološkom vrtu. Svi su se pažljivo brinuli o njoj i čuvali je da joj bude ugodno. Vid se je pogoršao Mariji, međutim, još uvijek osjeća miris vlasnika. Kad smo joj se već obratili iza leka, shvatila je da dolazimo i odmah je ispružila šapu. Ponekad ona također i zaplače. Prve godine kad smo je doveli u zoološki vrt, bila je jako uvrijeđena što smo došli u zoološki vrt i zvali je, ali i na kraju je ispalo sve dobro. Nevjerovatna priča, zar ne? Ako vam se svidjela, ostavite like i prijavite se na naš kanal. Mnoge zanimljive priče čekaju vas ovdje. Bye!